Ognjen Djekić je predsjednik biračkog odbora na biračkom mjestu broj 46 u Starim Banovcima u osnovnoj školi Slobodan Savković. Ognjen, prvi sat je prošao, kako izbori protiču, kakva je izlaznost i da li je biralište otvoreno na vreme? Biralište je otvoreno na vreme u 7 časova, kako je predviđeno. Odziv je zadovoljavajući, do sada imamo oko 70 izlaznih birača i sve protiču u najboljem redu. Do 20 sati? Do 20 sati. 20 sati se zatvaraju biračka mjesta, pa ćemo vidjeti i ishodi rezultate kakvi će biti. Na biračkom mjestu broj 47, gdje je upisano 2072 birača, predsjednica biračkog odbora je Jelena Radanović. Možemo li da kažemo za naše gledalce koliko se do sada birača odazvalo i kako protiču izbori? Pa izbori protiču bez ikakvih problema. Biračko mjesto je otvoreno u 7 časova i 10 minuta. Malo smo kasnili s obzirom da je najveća izborna jedinica, do sada je izašlo negde oko 4% glasača. I za sada protiče sve bez ikakvih problema. Prema vašim iskustvima, da li se možda u popodnevnim satima očekuje veći odziv? Pa uglavnom da. Oko 5-6 sati se očekuje veća izlaznost još.